Pozdrav, poštovani gledatelji, dobar dan, dobro večer i dobrodošli u emisiju Australia Calling. I večeras ili danas je s vama vaša Lidija Kukulj uživo iz Zapadne Australije, iz grada Perta. Ovo je naša 10. emisija, ne mogu vjerovat. Znam da to kažem svaki tjedan, ali stvarno vrijeme baš brzo leti. Večeras otvaram program i radim live cross u Sidniju. Biće zabavno za vas, dragi moji gledatelji, i jedan mali iznadženje za moj producer Romano Sole. Romano je isto glazbenik kao je i moj gost. Sad idemo odmah do mog gosta i moram samo uzeti, namjestiti kameru. Pozdrav svima, Matt Jurčević, pozdravim te. I možda čak ću znat mog gosta. I moj gost, dragi moji gledatelji, ako ga možete vidjeti, moj gost je... Čekaj samo malo. Wow. Ok, imamo. Moj gost je Luka Ojurović iz Sidnija. Pozdrav, Luka! Poštovanje, dobar večer svima. Wow, vidi kako ti lijepo hrvatski pričaš. Uvijek moglo bi biti bolje. Ja to kažem za sebe. Znaš šta, ti si u stvari moj prvi gost koji je glazbenik. Baš mi je drago. I meni isto. Znaš, ja probam namjestiti kameru, ali imam neke male tehnike probleme, onda ne znam ako ćete mene baš moći vidjeti, ali uglavnom da možete vidjeti Luka. Ajmo, a svi mi si možemo reći da Luka je jako zgodan, jako zgodan gost. A, Luka, sad ajmo prvo na pitanje. Reci nam malo o tebi, gdje si rođen? Tu sam rođen u Sidneju. Moji su, tata je iz Slavonije, a mama iz Međimurja. Wow, onda si malo od, od dva lijepe kraje. Moja mama je isto iz Slavonije. Gdje je u Slavoniju? Iz Suhopolje, kraj je Trnava Cabunska. Wow, moja mama je se odgojila u Požegu. Pa to je susjedi. Jesmo. Gdje je tvoj, onda, gdje ti najviše voliš u Hrvatsku? Gdje ti je najdraže mjesto? Mogu reći, nemam najdraže mjesto, ali sam da sam tamo. Bo, mislila sam, ok, imaš jednu najdražu mjesto, mogao bi pozdraviti. Da bi morao reći jedno mjesto u Hrvatsku, gdje bi to bilo? Imam puno roditelja u Slavoniji i u Virovitici. Mm-hmm. Pozdravljam i u Zagrebu i u cijelu Međumurje. Prekrasno. I kad si zadnji put bio u Hrvatsku? Bio sam lani, za kratko samo 4 tjedana, a poslije toga, prije toga nisam bio 10 godina. Wow. Dugo, predugo. Čekaj, jesam ti ja pitao, gdje si ti rođen? Tu u Sidneju. U Sidneju jesam ti bila. Dobro, i baš stvarno super pričaš. Znam da sviraš, molim? I said thank you very much. Oh, thank you. Znam da sviraš harmoniku i valda gitaru, jer imaš gitaru u ruku. Što je prvo bilo, to ili pjevanje? Ja sam kao novi sada za pjevanje. Je li? Tijekom dana. Uvijek smo se bavili sa glazbom. Gitara mi je bila prva, onda kad sam počeo plesati u Kudu, onda sam tamburu svirao najviše. Čekaj, gdje si počeo plesati? U Kudu za grupa Vukovar. Pa to je jako poznata grupa. Jesu. Je li još uvijek plešeš tu? Ne, nisam već dugo tamo plesao, ali nikad se ne zna. Yes. Nikada, baš nikada se ne zna. Dobro, onda, ajmo sad pričati malo dalje o tvoju glazbenu karijeru. Je li ti pjevaš samo hrvatske pjesme? Manje više volim hrvatske pjesme odpjevati, engleske glazbe nisam...
Nisam baš imao priliku, jer manje više sve naše svatove što sviramo su naše hrvatske svatove. Mm. Aha, i baš i nema i puno sad zbog korone. Da, to, da. Onda, jesi ti u neku band? Imam grupu svoju, imam par. Prvo sviram u grupu Akcija. Aha, Akcija. I imam tamburaški sastav, zove se grupa Pajdaši. Wow, i kad je se sve to počelo? Grupa Akcija smo se sastavili prije možda 6 godina, 5 godina, to je opet vrlo novi grup, vrla nova grupa, pa i možda prije 3 godine. Wow. I onako su neke poznati ljudi s kim kojima ste dijelili pozornicu? Poznati ljudi. Yeah. Ja mislim da sam nešto čula da ima i par. Bolje da ja onda pitam što ste čuli. Znaš šta, mogu reći, ja ne vjerujem sve što čujem. Ali je li bila Jelena Rozgar, ja mislim? Da. Yeah. Jelena Rozgar, grupa Magazin. I... Magazin isto? Da. Wow. Wow. I kako ti je to bilo? Odlično, odlično. Ja mislim da bi trebalo biti više puta kako pojest ovi svirači i pjevači tu, jer nemamo nikad priliku čut ni biti u takvu atmosfera kao da je kao kuće. Yeah. Wow, kad sve ovo prođe, onda nadam se da ćeš imati još više prilike. Ako Bog da. Da, i Bog će da, i ovdje kažem Bog će da. Onda, ti si bio na pozornicu sa puno poznati ljudi i sad si na moju pozornicu za Australia Calling. I znaš šta, ja se ne mogu vidjeti, ja ne znam što se dogodi ovdje sa kamerom, ali uglavnom da svi možete vidjeti Luku i Luka, okay, pa ja mislim da sam dosta pitala, i ako neko slučajno ima ikakve pitanje, slobodno pitaj Luku ili pošalji, napiši na comments. Ali, dobro, jesi ti spremna nastupiti za nas? Ne znam ako sam 100% spremna, obačno. Ja bih rekla da jesi. Ok, onda Luka. Well, u stvari, dame i gospođe, Luka Ojurović svira jednu od mojih najboljih hrvatskih pjesma. Ja bih rekla, ova pjesma može 10, ne znam, tu negdje, 10 od najboljih hrvatskih pjesma. I kad sam čula kako pjeva, znala sam da mora da svira s vama. Tako da Luka će sad svirati jednu prekrasnu pjesmu. Znaš šta, ne mogu, imamo puno poruke, puno ljudi gledaju, pozdravim svi ljudi ko gledaju, trenutno Luka, 64 ljudi gledaju, jer to slučajno zato što Luka je jako zgodan i ima gitaru. Ja bih rekla možda da. I moj producer Ramano, i ovo malo iznadženje za njega, on te pozdravi kolegu. Hvala lijepo, hvala puno. I pozdrav njega. Va, Romano, jesi čuo. Luka te pozdravi. Dobro, onda Luka, hoćeš ti reći gledateljima koju ćeš pjesmu otpjevati prije nego što počneš? Ova je jedna predivna pjesma od Siniša Vuca. To je Rajske kočije. Ja. Yeah. I čekaj, prije nego što počne, stvarno... Ako nemate pored sebe, nađi ili uzi maramice, jer ja mislim možda čak ćete plakati. Jer ja jesam kad sam ga čula prvi put. Dobro, tvoje je. Come on,
važno, da je za dan ili dva. Wow! Amy, so good! Znaš šta, Luka, to je, kako ti to pjevaš, stvarno je to divno, svaka ti čast. Non stop, moram ti reći, non stop, srce letu kao ludo. Non stop, samo srce letu, valda ovo svima se sviđa. Imamo puno comments, puno ljudi te pozdravio, stvarno svaka ti čast. Evo je neki comment, super, i pusice dobiješ, stvarno Luka, hvala što si to pjevao za nas. I jesi imao šta drugo što si želio pjevati? Opjeva. Jel ima ikakvi request? Živjela Hrvatska! To nije pjesma, ja ne mislim, neko to samo reče. Ne znam, baš mi je, na jednu mi je došlo da te pitam ako imaš još jednu pjesmu, jer znaš što? Wow, stvarno super pjevaš. Jel imaš nešto? Ove, znaš šta, ovo je online live, ovo je uživo, ovo nije neka kao like, ovo je lagano, kao kad Dalmatinci kažu laganini. Imaš puno poruke. Romano, moj producer, je rekao bravo Luka, kad dođemo u Australiju, opjeva, sad ne mogu pročita. Znaš šta, srce još non stop letu. Luka, daj nam ako možeš odpjevaj još jednu. A ne diraj moj ljubav. Evo, neko je to. Može i taj, ali ja sam mislio još jednu od Miša Kovača za Dalmatinci, ako može. A može, pa ko ne voli Miše Kovača, ajde. Samo jednu ljubav, opica na vrata. Da te ranim, čeznom i gorčinom. Da te molim, kopticu bez jata. Da te tješim vino. Samo jednu ljubav, opucana vrata. Da ti pružim snove i ljepotu. Da ti stavim ove od zlata. Jednom u životu. Ako me ostaviš, kad poželiš kraj, nebo će plakati, izgubit će sjaj. Ako me ostaviš,
Bravo, svaka ti čast. Stvarno, to je bilo prekrasno. Opet sam skoro plakala. Stvarno super pjevaš, imaš nevjerovatan glas i tako stvarno si to dobro otpjevao. Svaka ti čast. I znaš šta, ja nisam nikada dobila toliko puno srce na moju emisiju, onda ovo je jako pozitivan stvar i slobodno vrati se i možemo ponovo nešto pjeva. I čak može drugi put ja ću s tobom pjeva. I volio bi pozdrav svi svirači kroz cijela Australija. Wow. Sad ćemo teško zbog ove probleme što imaju kroz cijeli svijet i kroz cijeli svijet svirači. A pogotovo jer neki od to samo žive, ali a Bog da to će se riješiti uskoro i brzo i da tamo se nastavlja dalje. Yeah. I neko pita ako si single. Dalje? Da odgovorim ili to samo pitanje? Ne, ja bi odgovorila, neko pita, neko baš pita. Jesam single. Jesi single, eto. A, ne znam da nastavim još pitanje za naš jako talented Luka. Znaš šta, možda čak ćemo imati jednu dio u emisiju gdje ćemo pričati o single ljudi. Možda spojiti svi nas single ljudi. Možda to je ideja za drugi Ok, onda eto odgovor da, Luka je single, Luka zna dobro svirat, Luka zna predivno pjevati i Luka, stvarno hvala ti puno što si bio na emisiju, kao što sam rekla ti si prvi glazbenik na moju emisiju Australia Calling za Online Live TV Croatia. Nadam se da puno ljudi... nadam se da puno ljudi će ovo gledati. Znaš šta, osjećam kao da moram ti pitati još jedno pitanje, ako mogu. Da li bi se ti preselio do Melbourne? ja mislim sada ne smije se niko se preseliti. Pogotovo u Melbourne. Čekaj, da možemo vidjeti sliku od ko pita. Ja mogu biti matchmaker, evo to. On that, will he move to Melbourne? The answer for now is no. Trenutno Luka neće se preseliti u Melbourneu zato što je jako opasno i ne mislim da ni smije doći, ali nakon ovo koronavirus, možda, ako ima dobru priliku. Ne, ti si tu u Sydney, jeli? Jesam, tu sam. Tu sam sretan, ali čuj, nikad se ne zna što se desi. To je istina. Onda, ovo je za next time, za drugi put. Onda, ako iko je interesiran u Luku, samo morate doći, morate mene pitati prije, ja ću vam, ja ću s njim pričati. Ovo je sad singles matchmaking. nisam mislila da ću kreniti do ovo, ali dobro. Ok, dragi Luka, baš mi je žao da moram nastaviti sa program. Bilo je tako super tebe imati kao gost i ako bi volio, opet još jednom stvarno bi te volila imati kao gost i možeš otpjevati još neke pjesme. Sada ili drugi? No, drugi put. Neće ti o to opet raditi. Meni je baš bilo drago što ste pozvali. To je veliki čas. I hvala puno za poziv i za priliku da vam otpijam i malo zapričam i drago mi je. I još jedan put pozdrav svima, budite dobri i zdravi i nemojte se predati. Wow, super, bravo, svaka ti čast, Lukar, ti si stvarno divan čovjek. Hvala ti puno, hvala još jednom što si otpjevao, ne jednu pjesmu, nego dvije pjesme. Nismo baš to planirali, ali hvala i ti čuvaj se i budi dobar. Također, hvala lijepo, hvala vam. Hvala, Luka. Bog. Wow. Dobro. Sad, da namjestimo kameru, da nastavimo sa program. Ako sam to sve dobro
odradila, mislim da je okej. Okej, wow, to je bilo Luka Ojurović iz Sidnija. Wow, kako je on to otpjeval, te pjesme, baš stvarno prekrasno. I Rajske koće, to je stvarno jedna moje najdraže pjesme. Mislim, nije nova pjesma, ali nisam znala da baš puno ljudi zna za tu pjesmu. I čula sam kako on to svira neki dan na Facebook i znala sam da ga moram imat na online live TV Croatia. Okej, okay. I Australia Calling. Samo ne znam gdje sam, malo sam se izbunila s njim i kako je on to sve lijepo pjevao. Okej, sad, dragi moji gledatelji. Znaš šta, imam baš puno pričati, ali stvarno moram reći, skoro smo išli preko vremena. Moram reći da ja sam stvarno tako ponosna na australske Hrvate. Mi koji se nismo izgubili, koji nismo se rastopili u vodu, ja stvarno hoću reći da smo mi pravi Hrvati, ne kažem da niko nije, ali trenutno pričam za Australci. Mi koji nismo se izgubili, mi se ne damo. Ako ste vidjeli Luka i šta je rekao, on je u par bands, svira harmoniku. Mi radimo sve što mi možemo da pokazamo našu lijepu Hrvatsku, našu kulturu. Ne damo se nikakvi način. Tako da samo hoću reći da sam jako, jako ponosna na svi Hrvati u Australiji koji nisu se dali, koji još dan danas i koji su uvijek, iako nisu se uvijek zvali Hrvati, uglavnom da se sad zovu se Hrvati i da se ne daju i da nastave pjevati naše lijepe, prekrasne pjesme. To je ponos i svaka vam čast i to je stvarno sve što sam željela reći. I samo budite dobri jedan prema drugog i samo uvijek da budite dobri jedan prema drugog i uvijek budi tu za nas svi. Nemoj kao išta reći ili raditi loše prema naš ljudi, jer smo mi svi Hrvati i svi imamo istu ljubav i volju za Hrvatsku i to je sve što ću reći na to. Sad je vrijeme da odgovorim na vaše pitanje. Jesmo išli malo preko vrijeme, ali u stvari mi smo dobili puno comments od ljudima i rekli su da moja misija Australia Calling je prekratko i da ljudi želu da ja nastavim se program malo duže. Tako da od danas misija neće ići za pol sat, nego će ići za 45 minuta. Onda imam još 15 minuta pričati. Ja vidim da dobimo stvarno puno pitanje i non stop srce, to mi je drago, nastavite, radite to. Ali što se tiče sa pitanje, večeras, osim ako je Luka slobodan i da li bi preselio u Melbourne, ne mogu ih baš čitati, ja ću ih kasnije čitati. Onda, na pitanje imam od gospodin Bruno Majić iz Imotskog, iz Vinjani Donji. Šta misliš o koroni? Je li ovo djelo ljudsko? Ja mislim da je. Prije nego odgovorim na to pitanje, želim naglasiti ovo je samo moje mišljenje, pa ako vi mislite drugačije, onda nemoj me krivo shvatiti, molim te, ali ovo su moje mišljenje. Pa moj odgovor je da. Ja stvarno mislim da čovjek je ovo stvorio i ja sam to bila rekla na početak, prije nego što ovo počelo bi pandemic. Ja znam, neki ljudi su mislili da sam kao malo luda, da govorim gluposti i rekli su mi da ne vjerujem u zavarje. Ali to sam uvijek mislila početak.
neki ljudi vjeruju sve što čitaju, ali kad pogledaš malo dublje i otvoriš oči, stvarno možeš vidjeti šta se dogodi. I eto, to je moj odgovor. Ali isto mislim sad na većina ljudi sada su od istog mišljenja i da je to stvoreno od čovjeka. Ja vjerujem ovo jer sam jedna vrsta, ja vjerujem ovo je kao jedna vrsta rata, i to je ekonomska rata. I to su moje mišljenje o to. I sve što mi kao ljudi možemo raditi je moliti dragog Boga da ovo prođe, da prođe što prije i da ja mogu doći u Hrvatsku. jedva čekam da mogu doći. Imam puno prilike za posao i sve to tu, ali moram čekati. I nisam ja jedina, ali eto, ako možete samo čuvati jednu molitvu za mene da ja mogu što prije vratiti u Hrvatsku, lijepu našu. I ona, gospođa Marica, Marica pita, je li australski novac plastičan? U stvari, stavila sam australski dolara da vam pokažem, samo malo. Stavila sam ovako australski dolara, ako ih možeš vidjeti. Ove su vrsta plastike napravljeni od polimera. I kada ih držite u rucu, imate osjećaj kao da na njima ima vosak. Onda ovo imaš 100 dolara, 50 dolara, 20 dolara, 10 i 5 dolara. Ovo je sigurna i trajna alternativ papira. S tim idemo izravno u segment tri zanimljive stvari o Australiju. Ako možete vidjeti, ostavit ću ovako da možete vidjeti. Tri zanimljive stvari o Australiju. Uvijek rekla sam da ću pričati tri zanimljive stvari, a za večeras pričat ću tri zanimljive stvari od australski novac. I na 175 Celsijeva tada počne se topliti novac. 175 Celsijeva. Zadnji četiri... ovo se može oprati u voš mašinu i ne može skroz zapaliti. Eto, to je naš novac. I to je sve, mi nemamo drugi, samo 150, 20, 10 i 5. Neko je u stvari pitao, vidio sam na Google, ako imamo australski dolar od 500, pa nemamo. I to je to. I ovo je jako teško da iko radi counterfeit, ono ne možeš kao napraviti, teže je kao napraviti kopiju od ovaj novac. I to je to sa pitanje. Samo sam imala dva pitanja večeras. Onda, dragi gledatelji, ako imate bilo koju pitanje, molim pošalji mi, voljela bi odgovoriti na vaše pitanje. Sad idemo najnovije vijesti o Australiju. Znaš, vidim da puno vas pišete neke stvari, ili baš me žal, trenutno ne mogu čitat, ali ja ću odgovoriti ili kasnije, odgovorit ću kasnije i u drugu emisiju. A sad ćemo ići sa najnovije vijesti u Australiju. Idemo ravno do Victoria, Melbourne. Victoria bliže danas 384 nova slučaja od COVID. To je manje od jučer. Jučer je bilo rekord od 532. I nažalost 6 novi smrt. Te su
na većina, 4 od te 5-6 su u starički domovi. Ima velike, trenutno velike, velike probleme u naše starički domovi. Nažalosno, i čak kažu da ljudi u domovi nisu, oni nju ne tretiraju baš tako dobro. Ove stari ljudi nisu se ni kupali za par dana, vrlo malo jedu. Mislim da nema dosta sestre i doktori ko radu ove staričke domovi. Tako da je stvarno trenutno u Melbourne, Victoria, što se tiče COVID, katastrofa, najgore. Baš mi je žao. Ovo mi je malo teško reći, ali novorođena beba je testirana sa pozitiv COVID. I sad ne znam, to su tek javili prije par sati, prije njegovu misiju. Više od 100 vatrogasa bori se za burnim tvornicom. Ima jedna velika, velika požara sada u Melbourne. I što je dovelo do hospitalizacije jedne osobe za Sydney. Sorry, Lidija, to je laž da ne jedu i da se ne kupaju. Ivka, u stvari, ja sam to čitala danas na vijesti i u stvari sam slušala na televiziju na vijesti. Onda ne znam, valjda vi to niste čuli, ali ja sam to čitala i čula. Ja ne bi sumnjala ili rekla nešto što nije istina. I tako ja mogu potvrditi, 100% sam to čitala. I čula sam u stvari i premijer od Melbourne je rekao da on ne bi ni pustio da njegova mama bude trenutno u jednu. Onda to samo rečem što sam čitala i čula. Hvala, ne kažeš da lažem, uprosti, ali to sam čitala, ja samo rečem vijesti, vama rečem vijesti što sam čitala i čula na televiziju. Ok, u Sydneyu stanovnici u jednu ekskluziv dio Sydney, zove se Potts Point, bili su, sad je jako opasno tu za COVID i doktori su rekli da svi moraju ići raditi test. 6 osoba su dobili velike kazne što su išli na ovaj Black Lives Matter protest u Sydney. Iako su u zakon je rekao da ne smiju, oni su još dalje išli na ove protests. U Tasmaniju. Spasilička jedan tasmanskog dečka i hrabri tata spasili su ga od odgrobnog velikog bijelog šark. Ovaj mali dečko je pao od broda, njegov tata je njega spasio, a šark što je imao, što je 3.7 metra, bijeli šark. Australija je jako poznato za naš sharks i to je se dogodilo u Tasmaniju. I sada ajmo pogledati vrijeme u Australiju za sutra. U Adelaide biće 16 malo oblačno, u Brisbane 24 i sunčano, u Canberra 15 i oblačno, u Darwin 32 i sunčano, u Melbourne 16 i oblačno, u Perth 20 i malo oblačno i u Sydney 17 i oblačno. Mi smo došli do kraja i sad, kao znate, zadnji put kad ste gledali zadnji tjedan, ja sad završim emisiju Australia Calling sa rođendane. I počet ćemo u Melbourne. U Melbourne Marijana Mandelić je imala rođendan, onda sretan rođendan svima, ove su rođendane što su bili prije tjedan dana ili danas. Drago Maligeć u Sydney, baš puno ljudi u Sydneyu imaju rođendan.
li su imali ovaj zadnji tjedan. Imamo Dijana Lepan, Stefana Zrnić, Kristi Komadina, Marko Žurak, Adam Kelava, Marija Zdraveć, Jakov Šimić, David Jurčević, Sandra Jurlina, Mija Mihajlović, Steven Puskarić. I danas, ko ima rođendan u Sidniji, imamo Antun Tomić, Nadine Frketić, Jonathan Potočki. To je za danas, onda sretam vam rođendan za danas. U Perth ovaj zadnji tjedan ko ima rođendan, teta Jelkica Turibaka, Ankica Dojmović, Anka Pivac i Anita Kapularić. Sad idemo malo dalje iz Australije, idemo u Hrvatsku. I u Hrvatsku u Senju imamo Stella Ročat. U Požegu Zoran Orolić, Milan Krumpotić. U Imotskog imamo Ivan Slisković i Ante Erceg, u stvari koji živi u Njemačku, i Davor Slisković. U Zadru imamo Jadranka Matešić. U Zagrebu imamo Sanja Varandin i u Kazinu imamo Kemal Hadzalić. I sad, ja sam baš došla na vrijeme. Kao što sam rekla, Australia Calling sad traje za 45 minuta, jer mi smo slušali naši gledatelji. Mnogi ste vi poslali poruke, rekli si da moja emisija Australia Calling je prekratka i želite da traje malo duže. Sad smo produžili za 15 minuta. Nadam se da ste volili, još uvijek puno ljudi me gledaju. Pozdrav svima i došli smo do kraja. Ako ste poslali bilo koje pitanje, nisam mogla vidjeti i ja ću odgovoriti kasnije. Puno vam hvala što ste poslali pitanje. Puno hvala moj dragi gost Luka Oljurović, koji je bio moj prvi glazbenik gost u emisiju. On je pjevao dva pjesme, trebao sam pjevati jednu pjesmu, Rajske koći je, što je jedna od moje najdraža pjesma. A isto je pjevao Miša Kovač, Ako me ostaviš. Luka, hvala ti, bio si super. Toliko puno ljudi ste stisnili srce, samo da bi ja dobila toliko puno. Luka, svaka ti čast. Hvala svima što ste gledali. Želim da ste živi, zdravi, da je sve dobro. Čuvajte se. Vidimo se drugi tjedan, 3 po hrvatsko vrijeme, na online live TV Croatia. Ako niste nas počeli pratiti na Facebook, mislim, stvarno, zezam, ali molim, pratite nas na online live TV Croatia. I velik pozdrav svima. Hvala još jednom što ste gledali. Laku vam noć i bogi Hrvati!